Dogodovštine iz Vilinskog kraja sad ispričati valja. Djeco, poslušajmo priču za laku noć. Svakog dana pričica jedna za laku noć, da djeca mirno snivat mogu poći. Čitavanje Ana Bilić-Udovičić. Razmaženo dijete. Bio jednom jedan dječak kojeg su roditelji toliko razmazili da mu nije bilo stalo ni do koga. Taj je imao sve što mu je pamet mogla zamisliti, a mašta poželjeti, ali uvijek je želio još i još. Njegovoj pohlepi nije bilo kraja. Bio je sin jedinac. Roditelji su mu bili vrlo imućni, no kako su bili siromašni u djetinjstvu, željeli su da njihov jedinac ima sve ono što oni njegovih godina nisu imali. Imao je taj razmaženko i više od toga. Imao je sve što oko može vidjeti, a mašta izmaštati, a novac kupiti. No nije imao srce. Ubrzo mu se majka razboljela od napornog rada, no to razmaženka ni najmanje nije brinulo, sve dok je dobivao ono što je želio, a njegova je pohlepa rasla iz dana u dan. Uskoro dođe i dan kad nije mogao dobiti najnoviju igračku koju je poželio. Novaca više nije bilo na razbacivanje, jer je majci trebalo kupiti skupi lijek. To strašno rasrdi dječaka. Došao je i dan kad više uopće nije bilo novaca za njegove igračke, jer lijekovi su bivali sve skuplji i majci sve potrebniji. Dječak je kipio od bijesa. Stoga poželi da majci lijekovi više ne budu potrebni. Nije ni slutio da će mu se želja ostvariti. Već mu je sljedećeg jutra majka umrla. Dječak nije pustio ni suzu. Shrvan od boli, otac mu je odlučio ispunjavati svaku želju. Želje su bivale sve veće i veće i sve skuplje i skuplje. Zato je otac još više radio i radio kako bi imao novca za dječakove želje. No nikada nije bilo dovoljno, jer dječak je želio sve više i više. Onda se naposljetku razbolio i otac. Ubrzo je i on preminuo. Dječak nije ni suzu pustio. Nedugo zatim banka je odlučila podmiriti svoje dugove. Tako dječak ostade bez igračaka i bez doma. Uskoro je postao još samo jedno dijete u sirotištu. Nitko više nije mario za njega, isto onako kao što ni on nije mario za nikoga. Dječak spozna da je potpuno sam. Savi se ispod dekice, jedinog što je imao u sirotištu, i zaplače tako bolno i tako iskreno kao nikad dosad. I sjeti se svoje majke, sjeti se svog oca, sjeti se sve one ljubavi, nježnosti i pažnje koje su mu davali. Sjeti se majčinih toplih pogleda, mekih dodira i iskrenih poljubaca. Sjeti se i svog oca, svog divnog oca koji je sve žrtvovao radi njega, a on mu ni u jednom trenutku nije bio zahvalan. Sjeti se dječak svega, samo ne igračaka. Zar sam ih morao izgubiti da shvatim koliko ih volim? Zajeca u sebi. Skine dekicu sa sebe i ode do prozora. Vani je bila noć, no nešto je toliko bilo neobično u toj noći. Zvijezde kao da su sjale drugačije, kao da ih je mogao čuti dok trepere. Žubor obližnje rijeke kao da je poprimao oblike glasova. Naposljetku začu iz rikavca te ugleda krijesnicu. Odjednom u sobi koju je dijelio s još 10 dječaka iz sirotišta nastane svjetlo. Nije više bilo ni njegovog kreveta, ni sobe, a ni sirotišta. Odjednom se nađe kraj rijeke, iste one koju je maločas promatrao s prozora. Iz kapi vode nasta neobičan starac. Dječak od čuda zanijemi. Dječače, obriši suze, sad je kasno plakati, suze ih tvoje ne mogu vratiti, ali tvoje su suze vratile tvoje srce koje si izgubio zbog pohlepe. Sve što su tvoji otac i majka htjeli jest da budeš sretan, zato budi sretan. Stvari koje si želio nisu te mogle učiniti sretnim, samo su te sve više i više udaljavale od tvog srca. Sad kad si se napokon oslobodio stvari, budi sretan, zato što si imao tako dobre roditelje. I budi takav prema svome djetetu. I ne zaboravi da stvari ne mogu nadomjestiti izgubljeno srce, samo je ljubav ono što ga može vratiti. Dječak tako i učini, posta sretan, iako ništa od stvari nije imao. Međutim, imao je srce ispunjeno ljubavlju i sjećanje na divne roditelje. Čuvar blaga nesta u kovitlacu vode, a dječak se ponovno nađe ispod one dekice u sirotištu gdje mu se vratilo srce.
Tekst čitala Ana Bilić Udovičić, audioprodukcija Nikola Balvan.